Afirmacije za mamu poslije poroda. Za one dane kada si umorna, nenaspavana ili preopterećena. Prije nego kreneš slušati ove riječi, samo zastani na trenutak. Ne moraš ništa posebno raditi. Ne moraš se odmah smiriti. Ne moraš biti dobra na silu. Samo dopusti sebi da na nekoliko minuta budeš ovdje. Udahni polako. Izdahni polako. Spusti svoja ramena. Opusti lice. Otpusti čeljust. Ako držiš svoju bebu, neka ovo bude trenutak nježnosti za vas dvoje. Ako si sama, neka ovo bude trenutak u kojem netko drži prostor za tebe. Prošla si kroz veliku promjenu. Tvoje tijelo, tvoje um i tvoje srce rade ogroman posao. Brineš o malom biću koje te treba 24 sata. Mamice, normalno je da si umorna. Normalno je da ti je ponekad svega previše. Normalno je da se ne osjećaš uvijek kao prije. To ne znači da si ti slaba. To ne znači da nisi dobra mama. To samo znači da si čovjek. Ti si mama koja voli, pokušava, uči i daje sve najbolje od sebe što može. Sada samo poslušaj. Ne moraš vjerovati svakoj rečenici ovdje. Dovoljno je da pustiš da dođu rečenice do tebe. Ja sam dobra mama, čak i kada sam umorna. Moja beba ne treba savršenu mamu. Moja beba treba mene. Danas smijem ići polako. Ne moram sve stići danas. Dovoljno je da sam tu. Moj umor ne znači da ne volim svoje dijete. Teško mi je, ali nisam sama u ovome. Ja smijem plakati, smijem stati, smijem odmoriti. Jedan uzdah, jedan trenutak, jedan korak. Za danas je dovoljno. Znam da će i ovo razdoblje proći. Moja beba i ja rastajemo zajedno. Ne moram znati sve odgovore odmah. Ne moram sve napraviti točno. Dovoljno je da danas napravim ono najbolje što mogu. Moje tijelo i moje srce rade veliki posao. Dozvoljeno mi je tražiti pomoć. Nisam slaba ako mi treba podrška. Moja vrijednost nije u pospremljenoj kući. Moja vrijednost nije u tome koliko sam uradila danas. Danas je dovoljno da sam bila nježna prema sebi i da sam bila nježna prema bebi. Mogu voljeti svoju bebu i istovremeno biti iscrpljena. Moji osjećaji su stvarni i važni. Nisam loša majka jer mi je teško. Ne moram biti nasmejana cijeli dan. Moja tuga je dozvoljena. Moja beba osjeća moju ljubav, čak i kad sam umorna. Svaki podoj, svaka bočica, svaki zagrljaj vrijede ogromno. Danas biram manje krivnje i više suosjećanja. Mogu zastati, udahnuti prije nego što nastavim. Moja beba ne pamti savršenstvo. Moja beba pamti sigurnost. Jedan zagrljaj na krevetu s njom vrijedi više od umujvenog posuđa. I kada ne znam što radim, ljubav me vodi. Ja sam sigurno mjesto za svoju bebu.
Ovo je teško, ali ja nisam neuspješna. Smijem ostaviti sve što nije hitno. Smijem samo ležati. San će se vratiti, snaga će se vratiti i ja ću se vratiti ponovno sebi. Danas ne moram biti najbolja verzija sebe. Dovoljno je da budem tu. Moja prisutnost je važnija od savršenog dana. Moje dijete ne treba idealnu mamu. Treba mamu koja se vraća, koja ga grli i pokušava ponovno. Smijem imati teške misli bez da one određuju tko sam ja. Danas ne moram riješiti cijeli život. Moram riješiti ovaj trenutak. Moja beba i ja imamo svoj ritam. Učim slušati sebe, učim slušati svoju bebu. Ne uspoređujem se s drugim mamicama. Ne slušam savjete. Nije sve na meni. Smijem primiti pomoć bez osjećaja krivnje. Ne moram dokazivati da mogu sve sama. Dovoljno je da budem dovoljno dobra, ne savršena. Moj zagrljaj ima snagu, ali ponekad i ja trebam zagrljaj. Moj glas umiruje moju bebu, ali ponekad trebam vrištati. Moja blizina je važna bebi, ali ponekad trebam čas za sebe. Kad odgovorim na plač svoje bebe, ne razmazujem je, učim je sigurnosti. Moja beba plače jer je komunikativna, ne pa manipulativna. Moja beba me treba, ali ja smijem biti i negdje malo drugdje. Ja sam sigurna luka svojoj bebi. Svaki mali trenutak povezanosti vrijedi. Povezanost je važnija od savršenstva. Mogu postaviti granice s ljubavlju. Ja smijem reći treba mi odmor. Smijem reći ne mogu sada sama. Smijem reći molim te pomozi mi. Jer ja sam važna, moje potrebe su važne i ja zaslužujem brigu. Briga o meni je deo brige o mojoj bebi. Ne moram se izgubiti da bi bila dobra mama. Smijem se polako vraćati sebi. Moje tijelo je prošlo kroz veliku promjenu i zaslužuje nježnost. Moje tijelo nije problem koji moram popraviti. Moje tijelo je donijelo život. Smijem mu dati vremena da se oporavi. Ne moram izgledati kao prije da bi bila vrijedna. Moje tijelo se mijenja, a moja vrijednost unutra ostaje ista. Moj trbuh, moje grudi, moji ožiljci i moje promjene pričaju priču o majčinstvu. Danas biram zahvalnost do sebe umjesto kritike. Moje tijelo ne mora žuriti. Oporavak nije natjecanje. Imam pravo osjećati se drugačije sada, ali isto tako imam pravo željeti bolje. Ja mogu učiti voljeti svoje tijelo. Moje tijelo trenutno zaslužuje odmor, hranu, vodu i brigu. Ja nisam manje lijepa jer sam se promijenila. Moje tijelo je dom koji me nosi svaki dan. Ne moram se uspoređivati s drugim mamama. Moje tijelo i moj tempo je dovoljan. Svaki dan mogu biti malo nježnija prema sebi. Jer moje tijelo nije samo moj izgled.
Moje tijelo me nosi i liječi. Zaslužujem odjeću u kojoj se osjećam ugodno sada. Ne treba mi stara odjeća koja mi je tijesna. Ja mogu biti zahvalna na svom tijelu i istovremeno imati teške osjećaje prema njemu. Moje tijelo zaslužuje poštivanje i kada sam iscrpljena. Jer na kraju krajeva ja nisam tijelo. Ja sam mama, ja sam žena, ja sam duša, ja sam ljubav, snaga, dom, sigurnost. I danas biram pogledati sebe osjećajima suosjećanja. Moje tijelo se oporavlja svojim ritmom. Dovoljno sam lijepa upravo ovakva. Smijem tražiti dodir, nježnost i podršku. Moje tijelo je vrijedno brige, ne kazne. Ne moram se skrivati od sebe. Ja sam nova, ali nisam izgubljena. Korak po korak vraćam se sebi. Danas sam napravila dovoljno. Danas sam voljela dovoljno. Danas sam bila tu i to je potpuno. Za kraj udahni još jednom duboko. Sa izdahom neka sve negativne misli izađu iz tebe. Neka sa izdahom izađe sva negativna energija koja se u tebi nabrala tokom dana. I neka ove riječi ostanu u tebi. Ne moraš biti savršena. Ne moraš se sama. Ne moraš se vratiti sebi preko noći. Ti si mama koja voli. Ti si mama koja uči. Ti si mama koja se trudi. Ti si mama i takva si sasvim dovoljna.